Dobar dan. Danas ćemo raditi laboratorijsku vježbu mjerenje snage monofaznog trošila. Na slici vidimo spojnu šemu ove laboratorijske vježbe. Način spajanja ove vježbe ćete vidjeti sada. Najprije ćemo spojiti spojnu šemu sa izvora na digitalni vatmetar. Sa vatmetra na ampermetar, sa ampermetra na voltmetar, ista tačka čista na elektrodinamički vatmetar, sa vatmetar, znači ovdje ima da brikna između plus namota strujnog i naponskog, sa vatmetra na trošilo, sa trošila na naponski svitak elektrodinamičkog vatmetra, s njega na voltmetar i sa voltmetra na vatmetar. Ovdje fali još jedan broj. I ovaj. Čeo sam. Sa vatmetra na ono izvor. To je to. Ona šema je spojena i sad ćemo izvršiti mjerenje. Mi snagu monofaznog trošila možemo mjeriti na tri načina. Prvi način je pomoću digitalnog vatmetra. Drugi način je pomoću elektrodinamičkog vatmetra, a treći način je pomoću voltmetra i ampermetra i tu snagu izračunavamo iz formule P jednako U puta I puta kosinus fi. To bi bilo sve u ovom prvom dijelu ove vježbe, mjerenje snage monofaznog trošila, tako da slijedi još jedan nastavak učenja. Dobar dan. Evo danas nastavljamo vježbu mjerenje snage monofaznog trošila, s tim da ćemo sada raditi sa monofaznim motorom i fluorescentnim sijalicama različitih snaga, da vidimo kakve su one u stvari snage. Ovu prijevodnu vježbu što smo radili ćemo potpajati. Ja ću potpajati i ponovo spojiti sa objašnjenjem kako se spaja ovaj instrument, digitalni vatmetar i elektrodinamički vatmetar, možda malo objasnim kako se i on spaja i što je sve na njemu. Znači, na digitalni vatmetar ima 4 izvoda, prijeklopka mora da bude na 2 vata. Ovo nije univerzalni instrument, može da mjeri napon, znači ima 2 opsega za napon do 200 V i do 700 V, s tim da je isto iza, znači istosmjerni i napon, izmjenični napon, znači AC-DC, AC-DC. I za istosmjernu izmjeničnu struju do 10 ampera. Vidim da ovdje naravno com je 10 ampera za ampermetar, a V je com za voltmetar. A sve 4 se koriste za spajanje kada ga koristimo za, kao vatmetar. Na krajnje priključnice spajamo napon, a vježbu počinjemo sa unutrašnjim. Znači, možemo spojiti na unutrašnji, evo recimo odmah voltmetar, da bude prije ampermetra, a onda sa jednoga izvoda voltmetra spojiti ampermetar, zatim, znači, sa
A na rudni svitak elektrodinamičkog vatmetra. Elektrodinamički vatmetar je instrument koji također ima četiri priključnice kao i digitalni vatmetar. Znači, ovdje je i strujni svitak, ovdje je u naponski svitak. Ovdje na ovim priključnicama imamo znak zvjezdicu, znači ovdje je potrebno izvršiti premošćenje, znači s ovim vodičem, tu sam ja obradio. I ovdje imamo preklopku, piše minus plus, znači ako ova kazaljka krene lijevo od nule, tada je dovoljno premjestiti položaj ove preklopke u kontra i kazaljka će ići u desno. Sa strujnog svitka idemo na motor, pošto na motoru ima uzet ćemo taj vodič, a sa motora idemo na naponski svitak. Sada povežemo naponske grane, naponski znači sa naponskog na voltmetar i šema je, odnosno vježba je spojena. Ovu sam montažnu šemu dao radi lakšeg razumijevanja spajanja šeme. Izvršiti mjerenje i vidjet ćemo, znači kod ovoga motora ćemo raditi pod nazivni napon, znači 230 V plus 10% na 230 i minus 10% i vidjet ćemo tu snagu kako se mijenja. To bi bilo to za sada. Poslije ovog snimka spajanja vježbe mjerenje snage monofaznog motora, evo idu slajdovi upotrebljenih instrumenata u ova tri mjerenja pri različitom naponu. Redoslijed slika instrumenata u sva tri mjerenja je isti. Najprije ide slika voltmetra, pa digitalnog vatmetra, ampermetra i na kraju elektrodinamičkog vatmetra. U tabelu treba unijeti i podatak o faktoru snage. Njega ćete izračunati iz poznate formule za snagu P jednako U puta I puta kosinus phi, a odatle je kosinus phi jednako P kroz U puta I. Pojašnjenje za snagu, budući da imamo dva vatmetra, digitalni i elektrodinamički, za P u formuli ćete uzeti vrijednost koju pokazuje digitalni vatmetar. To bi bilo sve. Doviđenja.